Emir je bio sretno dijete, nije imao nikakvih problema. Obdukcija je pokazala da su smrtne posljedice nastale uslijed pada. A koje škole je išao? International School Umro. Moj sin isto ide u tu školu. Znaš kako će nas podbit, mama? Vrh. BK, najjači u BK. Samoubistvo dječaka. Nedoliko pederčić, onako priličan kloc. Fino. Ima, prestan sve racionalizovati. Mi smo Bosna. Ti i tvoji roditelji, vi ste jedna zajednica. Nismo zajednica, razvode se. Ja sam rekao da su tebe i Emira zlostavljali flašom. Evo, imena silovatelja. Hoću da znam, jesi li ikad dotakao to dijete? Poznavao preminulog Emira Halilović? Ne. To je bila zajebancija, mama, ja stvarno nisam. Dino, slagao si me. Ne vjeruješ. Dino! Moj novi spot ima hiljade lajkova jer... jer svi hoće da vide šta je to monstrum. Govori loše o ženama jer si ga ti povrijedila. To od tebe boli. Ovom zemljom vladaju političke pseudoelite. Baba ništa ne vjeruje. Ova zemlja je napravljena da bi kriminalcima bilo dobro. Znate li vi kako ovo izgleda u javnosti? Ja ne radim po nalogu javnosti. Ja sam ti rekao, nikad nismo nikom. Ja mu vjerujem. Ja vjerujem činjenicama.